Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Konjunkcija Jupitera, Neptuna i Venere do 3. maja, zvijezdano sjeme, blizanački plamen i rast zemljane vibracije, astrolog Irena Dumančić-Baranja. Venera u ribama otvara još jedan vrlo apstraktan i mentalnim umom teško shvatljiv pojam zvijezdanog sjemena. Zvijezdano sjeme opisuje razvijena bića sa drugih planeta, zvijezdanih sistema ili galaksija, čija je posebna misija da pomognu planeti Zemlji i njenim ljudima da povećaju radost i rast vibracije. Zemlja je planeta dualnosti, vrlo guste i teške vibracije, čvrst i materijalan. Međutim, nisu svi svjetovi u cjelokupnoj kreaciji jednaki zemaljskom. Postoje svjetovi i planete koje su mnogo eteričnije, prozračnije. Tijela su tamo lakša i prijemčivija za veću količinu svjetlosti. Razni nivoi kreacije različito su satkani od onih najviših vibratornih svjetova gdje ne egzistira forma nego samo misao, kauzalnost i čista svijest, do onih najgušćih fizičkih kakva je Zemlja, kao i svjetovi sa svim nijansama između. Ovakva podjela svjetova, planeta i bića koja obitavaju na njima poznaju mnoge religijske i ezoterijske tradicije i škole. Opisani su u hinduizmu gdje se nazivaju lokama, budizmu gdje se zovu bardo, u europskoj tradiciji prikazani su kao drvo života sa mnogim sferama na njemu, a u kabali se navode kao sefiroti. Ovo je krajnje pojednostavljen opis ove složene tematike. Kroz zemljinu povijest, dok vibracija nije bila ovoliko gusta, postojale su mnoge razvijene civilizacije poput Hiperboreje, Šambale, Atlantide i Lemurije. Također u doba paleolita i neolita postojali su razvijene i miroljubive agrikulturne zajednice, čije je vrhovno božanstvo bila velika božica majka, a naše geografsko područje prepuno je arheoloških ostataka ovih vremena. Kako je Zemlja padala u sve gušću vibraciju, ratovi, razaranja, neprijateljstva i patnja, postali su dio svakodnevnice i poznate historije. Zvijezdana bića iz tehnološki i duhovno mnogo razvijenih svjetlova odlučili su se inkarnirati na ovoj planeti, ne bi li joj podizali vibraciju. Neka od tih bića imaju već iskustva života na Zemlji, neka su ostala od tih vremena jer su se uplela u gustu vibraciju zemljine karme, neka su otišla pa se vratila da pomognu, a neka od takvih bića su prvi put sišla u ovim vremenima. U kosmičkim svjetovima gdje ne egzistira forma, nego samo čista misao i vibracija, duša je cjelovita. Međutim, da bi duša sišla u niže svjetove sa čvršćom i gušćom vibracijom i formom, ona se mora podijeliti. Jer materijalni svjetovi su nivoi dualnosti gdje postoji muški i ženski princip. Ovo nema veze sa spolom, tama i svjetlost, dan i noć, yin i yang. Dakle, duša koja je bila jedna i cjelovita u višim svjetovima, inkarnacijom u materijalni svijet se podijelila na dva dijela i inkarnirala u dvije osobe. Takve osobe koje imaju istu, ali prepolovljenu dušu, nazivaju se blizanačke duše. A kad se spoje, tvore blizanački plamen. Njihova energija i vibracija kada su spojene izrazito visoka, širi svjetlost na bića oko sebe, podiže svijest i ruši matricu. Međutim, ono što se dogodilo je da su i takve duše potpale pod gustu vibraciju Zemlje,
zaboravile su što su i tko su, te ih je ego preuzeo. Ono što je najčešće prisutno između takve dvije osobe, da nakon početne neizrecive ljubavi i povezanosti koje su osjetile, one su se razdvojile, posvađale, povrijedile jedna drugu, bilo riječima, bilo djelima. To je stoga što blizanački plamen najteže sagorijeva ego i matricu, a matrica se bori za opstanak pa će učiniti sve da dođe do razdvajanja tih duša. Naravno, na njima je hoće li pobijediti ego ili biti u razdvojenosti i patnji. Vrlo su rijetke blizanačke duše koje su uspjele pobijediti vlastite ego obrasce i počele živjeti svoj blizanački plamen u međusobnom skladu i bezuvjetnoj ljubavi. Ono bez obzira jesu li se blizanačke duše prepoznale i spojile, zvjezdani sjaj koje nose biće iz visokovibratnih svjetova sada se spušta na zemlju. Neka od tih bića su svjesna ko su i šta su, ali možda ne znaju način kako povisiti vlastitu vibraciju i vibraciju svijeta oko sebe, a neka se tek budi i shvataju ko su. Na nebu je prisutna konjukcija Jupitera i Neptuna, koja su dva najduhovnija planeta u znaku Riba, koja su najspiritualniji znak. Ova astrološka konstelacija donosi aktivaciju svjetlosnih kodova i ubrzan rast vibracije zvjezdanih bića, inkarniranih na Zemlji, čišćenje njihove lične karme, prisjećanje njihovog zadatka i sveukupno podizanje zemaljske svijesti. Naravno, ako se blizanačke duše spoje i rade skupa, snaga će biti veća, ali ako jedna od te dvije duše nije probuđena i spremna, posao će odraditi ona druga. Od 20. aprila konjunkciji Jupitera i Neptuna pridružit će se i Venera, koja će strahovito podići energiju i vibraciju, a možda unijeti ljubav, sklad, pomirenje i ponovno spajanje blizanačkih duša. Twinning reunion je termin koji se koristi kao jedan dio dinamike odnosa između blizanačkih duša. Dinamika tog odnosa je takva da se prvo prepoznaju i povežu, a zatim se radi okinutih ega programa razdvoje. Nakon toga, ako su obje duše dovoljno svjesne i čiste, slijedi ponovno sjedinjenje reunion. U nekim slučajevima, iako rijetkim, je moguće da uopće ne dođe na razdvajanje blizanačkih duša, jer su ego obrasci i programi odrađeni u prethodnoj inkarnaciji. Astrolog Irena Dumančić-Baranja. Treća dimenzija. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.